Prvo kolo Hrvatske nogometne lige nastavljeno je danas, a mi ćemo se posvetiti u sljedećih nekoliko minuta susretu odigranom u Gradskom vrtu u Osijeku između Osijeka i Rijeke. Oko 2000 gledatelja došlo je pogledati ovaj dvoboj u kojem je Osijek izašao na travnjak u sljedećem sastavu: Kardum na vratima, Šorša, Smoje, Gavrić i Lukačević u obrani, Vidaković, Jugović, Babić i Špehar u veznom redu, te Ljubojević i Miličević u napadu. S druge strane, za Rijeku, koja je imala poprilično problema u ovim pripremama, sljedećih 11 igrača na travnjaku: Lisjak na vratima, Švrljuga, Baković, Čagalj i Čaval u obrani, Vukman i Krajlah dva zadnja vezna, Dedić, Križman i Čulina ispred njih, te Pilčić usamljen u napadu. A onda je u 41. minuti uslijedio trenutak neopreznosti osječke obrane. Odlično je prošao Antonini Čulina, predao loptu Alenu Dediću, a njemu nije bilo teško poslati loptu u praznu mrežu za iznenađujuće vodstvo Rijeke 0-1 4 minute prije kraja prvog poluvremena. Osječani su pritiskali i tražili način da dođu do gola, a Riječani su u jednom vrlo lijepom prodoru Antoninija Čuline stvorili 100% priliku koju je Dedić odlično iskoristio. U 49. uspjeli su Osječani izjednačiti nakon ubačaja Šorše. Odlično se snašao Ljubojević, koji je glavom poslao loptu u gol za izjednačenje 1-1. Odlično utrčavanje Ljubojevića, ništa tu nije mogao gostujući vratar. Je došla uzeti bod i to uspjela nakon ovog zvižduka Dalibora Mlakara, koji je vrlo dobro odradio ovaj dvoboj. Završilo je u Gradskom vrtu Osijek Rijeka 1-1.